Veliki pozdrav! U ovom videu dat ću vam upute kako isheklati ovakav mali stolnjak sa listovima. Ovaj stolnjak se sastoji iz 7 delova, 6 listova i ovog kruga u sredini. Ja sam za ovaj video koristila deblji konac i veću heklicu da bi to vama bilo vidljivije i dobila sam stolnjak širine oko 70 cm, a koristila sam heklicu 3,5 mm i konac 125 m u 50 g. Ali ako koristite klasični konac za heklanje, dobit ćete manji stolnjak otprilike oko 35 cm. Za početak napravite 6 ovakvih listova, ali na 5 listova nemojte završiti onaj zadnji 11. red, zato što ćemo u zadnjem 11. redu raditi spajanja. Upute za heklanje ovakvog lista sam već radila kad sam radila pončo. Link za heklanje lista nalazi vam se u gornjem desnom uglu. Znači kliknite na ono i u uglu i pojavit će vam se link. I kad napravite 6 listova, vratite se nazad na ovaj video pa ćemo tu raditi spajanja. U videu gdje sam radila list koristila sam oznake ovih boja, tako da vam savjetujem da i vi koristite oznake istih boja kao i ja radi lakšeg snalaženja kada budemo listove spajali. Ja sam napravila 6 listova. Ovo mi je list broj 1, 2, 3, 4, 5 i list broj 6. List broj 1 sam završila skroz do kraja, a list broj 2 sam krenula raditi, znači krenula sam odavde, od zelenog markera, napravila sam niske stubiće skroz okolo, prošla sam ova dva crvena markera i došla sam do ljubičastog markera. Znači, ova dva lista spajamo na mjestu ljubičastih markera i na mjestu plavih markera. Znači, mjesto ljubičaste oznake napravila sam niski stubić na ovaj tu zadnji stubić sa jednim namotajem. Sada imam ova tu tri lančića. Na ta tri lančića radim dva niska stubića. Znači, prvi niski stubić, pa drugi niski stubić, zatim izvučemo ovu petlju, izvučemo heklicu i idemo na mjesto gdje nam se nalaze ova tu tri lančića na listu broj 1, znači na ljubičastoj oznaci. Zakačimo ovu petlju, provučemo je ispod. Sada radimo još dva niska stubića na ova tri lančića. Znači prvi i drugi. Dalje nastavljamo raditi niske stubiće, znači u sljedeći stubić. Radimo jedan stubić, pa drugi i tako idemo dok ne dođemo do plave oznake. I ja sam napravila zadnji stubić. Sada radim dva stubića na ova tri lančića. Prvi i drugi. Izvučemo petlju, izvučemo heklicu i idemo na sljedeće mjesto spajanja, a to nam je na mjestu plavog markera na listu broj 1. Znači ova tri lančića. Zakačimo ovu petlju. Provučemo je ispod i zatim napravimo još dva niska stubića na ova tu tri lančića. Prvi, drugi stubić, pa na stubić sa jednim namotajem radimo sljedeći niski stubić i prvo spajanje nam je gotovo. Kada završite ova dva spajanja, nastavite raditi niske stubiće do zelenog markera, znači do kraja reda.
Sljedeće spajanje radimo na listu broj 2 i listu broj 3, opet na mjestu plavih oznaka i na mjestu ljubičastih oznaka. Ja sam krenula odavde, napravila sam niske stubiće, prošla sam crvene oznake, došla sam do druge ljubičaste oznake i sada radimo na isti način. Znači, na ova tri lančića radimo dva niska stubića, prvi i drugi, zatim izvučemo heklicu, idemo na mjesto, na listu broj 2, na mjesto ljubičaste oznake, idemo u ova tri lančića, zakačimo ovu petlju i provučemo je ispod. Zategnemo, pa opet idemo na ova tu tri lančića i radimo dva niska stubića, prvi i drugi. Dalje radimo niske stubiće, znači kao na listu broj 1, dok ne dođemo do plave oznake. I ja sam napravila zadnji stubić. Na ovom zadnjem stubiću sa jednim namotajem. Sada radim još na ova tri lančića, dva niska stubića, prvi i drugi. Sada opet, znači, list broj 3, spajam u list broj 2 na mjestu plavih oznaka. Znači, idem u list broj 2 na ova tu tri lančića, zakačim ovu petlju, provučem je ispod. Zatim opet radim dva niska stubića na ova tu tri lančića. Prvi i drugi. I tako nastavljamo raditi niske stubiće do ovog mjesta gdje smo krenuli red, znači do zelene oznake. Na isti takav način spajat ćemo list broj 3 i list broj 4, znači opet na mjestu plavih i ljubičastih oznaka. Isto tako list broj 4 i 5 spojimo na mjestu plavih i ljubičastih oznaka i zatim šesticu ćemo raditi zajedno. I ja sam spojila sve listove osim šestice. Preostaje nam spojiti još list broj 6, spajamo ga o list broj 1 i spajamo ga o list broj 5. Ja sam krenula odavde i napravila sam niske stubiće do prve plave oznake. Sada na ova tu tri lančića radim još dva stubića, prvi i drugi. Zatim izvučemo konac, idemo na ova tu tri lančića na plavoj oznaci, na jedinici. Zakačimo konac i provučemo ga ispod. Zatim napravimo još dva niska stubića, prvi i drugi. Znači, to nam je bilo na ona tri lančića. I sad dalje radimo na svaki stubić po jedan niski stubić, dok ne dođemo do ljubičaste oznake. I ja sam došla do ljubičaste oznake, znači opet na tri lančića radimo dva stubića, onda se spajamo na mjesto ljubičaste oznake na jedinici i opet napravimo
dva niska stubića na tri lančića. I dalje radimo niske stubiće do sljedeće ljubičaste oznake, znači do ovog mjesta tu. I ja sam došla do sljedeće ljubičaste oznake, znači na tri lančića radim dva stubića. Zatim se spajam na ljubičastu oznaku na petici. I opet radim dva stubića na tri lančića. Zatim radimo niske stubiće dalje do sljedeće plave oznake. I ja sam došla do plave oznake. Opet radim dva stubića na ova tri lančića. Zatim se spajamo na plavu oznaku na petici. Napravimo još dva stubića i dalje spajanje nam je gotovo, znači nastavite samo raditi stubiće dok ne dođete do ovog mjesta iz kojeg smo krenuli ovaj red. Napravili smo 6 listova, spojili ih i sad nam preostaje napraviti ovaj krug u sredini. Počinjemo sa magičnim prstenom. Znači, uhvatimo konac sa ova tri prsta. Napravimo jedan namotaj oko kažiprsta. Pridržimo konac sa ovim malim prstom. Uvučemo kjeklicu ovako. Zakačimo ovaj konac i provučemo ispod. Zatim zakačimo konac i napravimo jedan lančić. Napravili smo magični prsten i sad unutar tog magičnog prstena radimo 12 stubića sa jednim namotajem. Ali pre toga napravimo još jedan lančić, namotaj, idemo unutar prstena i radimo prvi stubić sa jednim namotajem. Namotaj, zatim unutar prstena radimo drugi stubić sa jednim namotajem. Pa treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti, deseti, jedanaesti i dvanaesti stubić sa jednim namotajem. Zatim povučemo ovaj repić skroz do kraja. Idemo iznad prvog stubića. Znači imamo ova dva lančića. Mi idemo iznad prvog stubića. I napravimo jedan spavajući bod da bi zatvorili ovaj krug. Prvi red nam je gotov. Dalje počinjemo raditi drugi red. Počinjemo sa 5 lančića. 1, 2, 3, 4, 5. Namotaj. Idemo u sljedeću petlju, znači tu smo napravili onaj spavajući bod kad smo spajali početak i kraj. Mi idemo u sljedeću petlju i radimo jedan stubić sa jednim namotajem. Zatim napravimo dva lančića, namotaj, idemo u sljedeću petlju i radimo opet stubić sa jednim namotajem.
pa dva lančića. U sljedeću petlju opet stubić sa jednim namotajem. I tako trebamo imati 12 stubića, računajući i one lančiće na početku. Dva lančića i ovo je moj 12. stubić. Zatim napravimo još dva lančića i spajamo se na treći lančić. Znači prvi, drugi, treći. I napravimo jedan spavajući bod da bi zatvorili ovaj krug. Znači, ukupno trebamo imati 12 stubića, računajući i ova tu tri lančića. Znači, izbrojite, to nam je jako bitno da imamo 12 stubića. Počinjemo raditi treći red i u tom trećem redu radimo one krakove. Njih radimo ovako. Napravimo 9 lančića. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zatim preskačemo 2 lančića, idemo u treći, pre toga napravimo namotaj. Znači, u treći lančić napravimo jedan polu stubić ili poluvisoki stubić. Zatim namotaj, idemo u sljedeći lančić i opet radimo jedan polu stubić. Ovo nam je bio drugi, treći, četvrti, peti, šesti i sedmi stubić, to jest polustubić. Ovako nam to izgleda. I sada idemo iznad ovog tu stubića i napravimo jedan spavajući bod. Prvi krak nam je gotov. Dalje radimo drugi krak. Znači, opet napravimo 9 lančića. Treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti. Jedan namotaj. Preskačemo 2 petlje, to jest 2 lančića. Idemo u treći. I opet napravimo jedan polustubić. Pa u sljedeću petlju opet polustubić. Treći polustubić, četvrti, peti, šesti i sedmi. Zatim idemo iznad sljedećeg stubića i napravimo jedan spavajući bod. Drugi krak nam je gotov. Zatim opet radimo 9 lančića. Preskačemo 2 lančića, idemo u treći i radimo jedan polu stubić. Pa drugi polu stubić, treći, četvrti, peti, šesti i sedmi. Zatim nalazimo sljedeći stubić, idemo iznad njega i napravimo jedan spavajući bod. Napravili smo 3 kraka. Znači, ukupno trebamo imati 12 ovakvih krakova, ali onaj zadnji ćemo raditi na malo drugačiji način, tako da vi samostalno napravite još 8 krakova, znači da imate ukupno 11.
a onaj 12. ćemo raditi zajedno. Ja sam napravila 11 krakova i preostaje mi napraviti još ovaj 12. Njega ćemo raditi na malo drugačiji način. Radimo ga ovako. Radimo 8 lančića, znači do sad smo radili 9, a sada radimo samo 8. Ovo je 3., 4., 5., 6., 7. i 8. Zatim preskačemo samo jedan, idemo u sljedeći i napravimo jedan niski stubić, znači bez namotaja. Pa u sljedeću petlju radimo opet niski stubić. U sljedeću petlju opet niski stubić, znači ovo nam je 3., 4., 5., 6. i 7. niski stubić. Zatim idemo, imamo ova dva lančića, mi idemo u drugi, napravimo jedan spavajući bod u taj drugi lančić i iznad ovog tu stubića, znači to nam je isto spavajući bod iz prošlog reda, tu napravimo još jedan spavajući bod. Zatim okrenemo, idemo iznad sljedećeg stubića, znači imamo ova dva spavajuća boda, mi idemo iznad stubića, znači to nam je 3. petlja, prva, druga, 3. I tu napravimo opet spavajući bod. Znači sad se vraćamo gore. Ovo nam je drugi spavajući bod u visinu, pa 3. spavajući bod u visinu, 4., 5., 6. i 7. Znači, cilj nam je bio doći gore na vrh. Napravili smo i onaj 12. i 3. red nam je gotov. Počinjemo raditi 4. red. Počinjemo sa 5 lančića. Ovo je 3., 4., 5., zatim jedan namotaj, idemo ispod ovog spavajućeg boda i tu radimo stubić sa jednim namotajem. Zatim na isto to mjesto radimo drugi stubić sa jednim namotajem i na isto mjesto radimo 3. stubić sa jednim namotajem. Ovako nam to izgleda. Zatim radimo 3 lančića. 1, 2, 3. Nalazimo sljedeći krak, jedan namotaj. Idemo ispod ova tu dva lančića i radimo 3 stubića sa jednim namotajem. Prvi stubić. Drugi stubić. I 3. stubić sa jednim namotajem. Zatim radimo 3 lančića. 1, 2, 3. Namotaj. Idemo opet na isto to mjesto. I radimo još 3 stubića sa jednim namotajem. Prvi. Na isto mjesto. Radimo drugi. I 3. stubić. Sada tu smo napravili 3 lančića. Između sljedeća dva kraka nećemo raditi ništa. Znači jedan namotaj, idemo u sljedeći krak ispod ta dva lančića i radimo 3 stubića sa jednim namotajem. Pa 3 lančića. I opet 3 stubića na isto to mjesto. Prvi, drugi i
treći. Znači, tu nismo napravili ni jedan lančić. Sad između sljedeća dva kraka radimo tri lančića. Jedan, dva, tri. Znači, tako idemo naizmenično. Između dva kraka ne radimo ništa, a između sljedeća dva kraka radimo tri lančića. Znači, namotaj, idemo ispod sljedeća dva lančića na sljedećem kraku i opet radimo tri stubića. Pa tri lančića i tri stubića. Znači, tu smo napravili tri lančića. Sada nalazimo sljedeći krak, između ne radimo ništa i odmah krećemo raditi stubiće. Znači, prvi stubić, drugi stubić, treći stubić, pa tri lančića i opet tri stubića između. Tu nismo napravili ni jedan lančić, znači dalje radimo tri lančića i idemo na sljedeći krak i ponavljamo isto to. Znači, imamo tri lančića, tu nemamo ništa, pa tri lančića, pa nemamo ništa. I tako naizmjenično ponavljajte do kraja reda. Znači, vidimo se na kraju ovog reda. I ja sam završila zadnji krak. Tu imam tri lančića i sad mi preostaje još završiti ovaj prvi krak. Znači, tu imamo ova tri lančića koja nam zamenjuju jedan stubić. Mi trebamo napraviti još dva stubića. Znači, tu smo završili tri stubića. Ne radimo lančiće između, nego idemo jedan namotaj. Nalazimo sad tu ovaj lančić zadnji i radimo jedan stubić. Zatim namotaj, u istu petlju radimo drugi stubić i treći stubić nam zamenjuju ovi lančići. I sad nalazimo treći lančić, prvi, drugi, treći i spajamo se na taj treći lančić. Napravimo spavajući bod. I četvrti red nam je gotov. Počinjemo raditi peti red. Idemo ispod ova tu lančića i napravimo jedan spavajući bod da bi došli do ovog mjesta tu. Zatim napravimo šest lančića. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa jedan namotaj. Idemo ispod ovih lančića. Radimo jedan stubić sa jednim namotajem, pa na isto to mjesto drugi stubić, pa treći stubić i četvrti stubić. Tu smo imali tri lančića u prošlom redu. Sada opet radimo tri lančića. Jedan namotaj, nalazimo ova tu tri lančića. Idemo ispod, radimo prvi stubić, pa drugi stubić, treći stubić i četvrti stubić. Zatim radimo tri lančića i na isto to mjesto opet radimo četiri stubića. Prvi, drugi, treći i četvrti. Sada tu nemamo lančić između, znači nećemo ga raditi ni u ovom redu. Idemo jedan namotaj, idemo ispod ova tri lančića, znači na sljedećem kraku i radimo opet četiri stubića.
prvi, drugi, treći i četvrti. Zatim radimo tri lančića i opet četiri stubića. Prvi, drugi, treći i četvrti. Sada opet dole imamo tri lančića, pa i u ovom redu opet radimo tri lančića. Namotaj, idemo ispod ova tu tri lančića na sljedećem kraku i radimo opet četiri stubića. Prvi, drugi, treći i četvrti. Zatim opet tri lančića i opet četiri stubića na isto to mjesto. Jedan, dva, tri i četiri. Znači dole nemamo lančiće, ne radimo ih ni u ovom redu. Idemo dalje ispod sljedećih tri lančića i radimo opet četiri stubića. I znači taj obrazac ponavljamo do kraja reda. Četiri stubića, pa tri lančića i opet četiri stubića. Imamo tu tri lančića, znači opet radimo tri lančića i tako idemo do kraja reda i vidimo se na kraju reda. I ja sam došla do kraja, napravila sam ovaj zadnji krak i sad mi preostaje završiti još ovaj prvi krak. Znači tu imamo ove lančiće, radimo jedan namotaj, idemo ispod ovog tu lančića i radimo prvi stubić, zatim radimo drugi stubić, pa radimo treći stubić i sad nam ovi lančići zamenjuju četvrti stubić, znači nađemo treći lančić i spojimo se na njega. Napravimo spavajući bod. I ovaj red nam je gotov. I sad nam još preostaje spojiti onu sredinu sa ovim mjestima gdje su nam crvene oznake. Znači na svako ovo mjesto sa crvenom oznakom radimo jedno spajanje. Ovako. Znači, bitna stvar nam je ova tri lančića nam trebaju biti između listova. Znači, tu su nam tri lančića, a između ova dva segmenta nemamo ništa i oni nam trebaju biti između dva crvena markera. Znači, spajamo ovako i ovo spajanje nam ide ovako. Znači, ja sam završila na ovom tu mjestu. I sad ću se spojiti na ovo mjesto gdje mi se nalazi ovaj drugi crveni marker, znači ovaj gornji. Znači, završili smo red ovako. Sad radimo jedan lančić. Idemo ispod ova tu tri lančića i radimo dva niska stubića. Prvi i drugi. Zatim izvučemo heklicu, idemo na ovo tu mjesto, znači nemojte pogrešiti, ovaj tu donji nam ostaje slobodan, mi idemo na gornji, zakačimo konac, provučemo ispod i napravimo još dva stubića na ova tu tri lančića, prvi i drugi.
Zatim radimo niske stubiće na svaki ovaj stubić sa jednim namotajem. Znači tu imamo 4 stubića, tako da nam treba biti i 4 niska stubića iznad. Onda imamo ova tu 3 lančića. Tu radimo 3 niska stubića, 1, 2 i 3. Zatim imamo ova 4 stubića sa jednim namotajem. Mi idemo iznad prvog, radimo niski stubić, pa sljedeći niski stubić, 3. i 4. I sad smo došli do ova tu 3 lančića, znači na ovom tu delu. Radimo 2 stubića, prvi i drugi. I sad izvlačimo heklicu i idemo na sljedeće mjesto spajanja, znači to nam je sljedeći crveni marker. Idemo na ova tu 3 lančića, zakačimo konac i provučemo ga. Zatim opet radimo 2 niska stubića na ova tu 3 lančića. Prvi i drugi. Znači to spajanje sad izgleda ovako. Dalje se spajamo na sljedeće mjesto gdje nam je crvena oznaka. Znači, imamo 4 stubića sa jednim namotajem. Tu radimo niske stubiće. Prvi, drugi, treći i četvrti. Onda imamo 4 stubića na drugoj strani. Opet radimo 4 niska stubića. 1, 2, 3 i 4. Zatim imamo 3 lančića. Radimo 2 niska stubića. I tu nam je mjesto spajanja. Idemo na sljedeću crvenu oznaku. Zakačimo petlju, provučemo je. I opet napravimo 2 niska stubića na ova tu 3 lančića. Napravili smo sljedeće spajanje. Ono nam izgleda ovako. Dalje, sljedeće spajanje su nam ova 2 crvena markera i ove 2 segmenta. Znači, do tamo trebamo napraviti još niske stubiće. Imamo 4 stubiće sa jednim namotajem. Radimo prvi, drugi, treći, četvrti. Zatim imamo 3 lančića. Na 3 lančića isto tako radimo 3 niska stubića. I sad imamo 4 stubića sa jednim namotajem. Opet radimo 4 stubića. I zatim još 2 stubića na 3 lančića. Znači, to nam je sljedeće mjesto spajanja. Idemo na mjesto crvenog markera. Provučemo i napravimo 2 niska stubića. Prvi i drugi. Zatim opet imamo 4 stubića, pa 4 stubića i spajamo se opet na ovom mjestu, na mjesto crvene oznake na ovoj tu strani. Znači, to nam sad izgleda ovako. Nastavite dalje, znači, spajati. Znači, svaki ovaj vrh vam treba biti spojen na mjesto crvene oznake.
Znači, napravite ovaj red okolo i vidimo se na kraju. I ja sam došla do kraja. Ovo je moje zadnje spajanje. Napravimo dva stubića na tri lančića. Zatim još četiri stubića na četiri stubića sa jednim namotajem. I sad na kraju imamo još ova tri stubića i tri lančića. U prvi stubić radimo jedan niski stubić, zatim u sljedeći još jedan niski stubić, pa treći niski stubić i četvrti radimo na treći lančić. I sad nalazimo prvi stubić u ovom redu, znači to nam je ovaj tu. Ovo tu nam je prvi stubić u redu. Napravimo spavajući bod, jedan lančić, zategnemo i naš stolnjak je gotov. Ovako nam izgleda ova sredina. Ovaj repić i ostale repiće, ako su vam ostali, to uvucite i naš posao je gotov. Stolnjak smo završili. Nadam se da ćete uživati u njemu ili da će biti lep poklon nekoj vama dragoj osobi. Hvala vam na pažnji i želim vam još puno kreativnih ideja i puno divnih radova. Veliki pozdrav!